Ne mogu se prestati smijat jednostavnosti. Brutalna je i najbolja od svih mogućih ljudskih djela je jednostavnost. Čega da krenem? Krenemo ovako, prvo što se zovem Dejan Leđinac, drugo što sam iz Zagreba, što je u Hrvatskoj. I bavim se cijeli život zvukom. U svim mogućim oblicima, od buke, kakofonije, do jako, jako kvalitetnog i vjernog zvuka. Trenutno se nalazimo 40 km udaljeni od Zagreba. U prirodi, koliko se dalje može pobjeći od grada, a da smo opet vezani za nekakvu urbanu cjelinu, jer nam je potrebna i neophodna zbog informacija, zbog klijenata, zbog materijala koje upotrebljavam dok radim zvučnike. I da, nisam rekao, radim zvučnike. Prostorija broj 1 je mjesto gdje se obavljaju prljavi poslovi. Prljavi poslovi, u prljave poslove spada obrada drva, metala i ostalih svinjarija koje su usko vezane uz proizvodnju visokokvalitetnih zvučnika. Dakle, ovdje se praši, ovdje se buči i ovdje je sve ono što je štetno po ljudsko zdravlje. Kao što vidite, prostor je dovoljno velik da se ne moram spočitavati o razne objekte i predmete. Međutim, dovoljno mali da su mi svi potrebni alati i pribor pri ruci. Svi oni proizvodi koji ne uspiju dosegnuti vrh kvalitete prolaze relativno tužno u ovom prostoru, zato što je ovo i mjesto gdje se vrši devastacija zvukovno neuspješnih proizvoda. Recimo, jedan od takvih proizvoda koji je čekao ovu prigodu da bude trančiran na sastavne dijelove je jedan od modela koji smo radili u prototip obliku, koji nažalost dalje više neće ići od ove faze. Hoćete se malo maknuti? Ja sam po struci elektroinženjer. Diplomirao sam elektroakustiku, dakle nemam veze sa stolarskim poslom, nemam veze sa lakirskim poslom, nemam veze sa puno poslova koji se ovdje rade. Međutim, trebala su godine i godine da ja to savladam. Metodom uzastopnih pokušaja i popravaka nepopravljivih grešaka. Bezbroj situacija, a usudim se reći gotovo svakoga tjedna, barem jedna do dvije, gdje ja, koji se inače ne smatram nekakvim velikim vjernikom, zaplačem u ovoj radioni od muke i nemoći nad stvarima koje ne mogu popraviti ili nad kojima sam izgubio dane ili tjedne rada i upropastio u jednoj ili dvije sekunde, do te mjere nemoći da odrastao muškarac poput mene počne plakati i približi se križu i od nemoći ga pita, a šta sam još potreban naučiti da bi me pustio? Thank you.
Najneugodnije situacije su one situacije u kojima čovjek počne preklinjati posao koji radi. Što počne preklinjati svoje vlastite sposobnosti koje su ti date kao dar, a ti ih primaš kao nekakvu kaznu. U tim situacijama se osjećaš prevareno. Vjerojatno se tako osjećaju muškarci koji varaju njihova vlastita djeca ili žena ili najbliža osoba. Prevariš samog sebe, to je malo. Prihvatiš svoj dar kao vlastitu kaznu. Ne preostaje ti ništa drugo nego da pitaš njega. A zašto? Idealna muzika je u stvari tišina. Grobna tišina. Zato vjerojatno i volimo toliko zvuk, jer nas razdvaja od smrti. Dakle, ovo je alatika s kojom treba biti izuzetno oprezan u trenucima vlastitog nesamopouzdanja ili otpora prema lošem proizvodu. U ovom konkretnom slučaju to će značiti ovo. Dakle, proizvod koji ne zadovoljava kvalitetu mora biti bukvalno uništen. U ovom slučaju, na način kojim dakle, postižemo željeni rezultat. Pa ja imam samo jednu želju, smisao mog rada je vaše guštanje u glazbi i u izgledu. Nije samo u glazbi, znate, mozak radi čudne stvari kada gleda zvučnike i hi-fi sustav koji svira. I onda kvalitetu zvuka doživljavamo i okom. Jer kad vidimo nešto fino izrađeno i kad vidimo nešto što je oku ugodno, i glazba koju slušamo postaje bolja, vjerovine. To je stvarno jedno s drugim spojeno na čudan način. Postoje ljudi kojima je slika ono što ih orijentira u životu, postoje ljudi kojima je miris ono što ih orijentira u životu i postoje ljudi kao što sam ja koje zvuk orijentira u životu. I što god radimo, bilo zvučnike, bilo glazbu, bilo djecu. Radimo to sa jasnom slikom kako bi to trebalo izgledati. I onda kad se iznenadimo svojim remek djelom, to je smisao, valjda.